Jel nam možeš reći kako je druga HNL sad po kvaliteti? Pa dobro, evo, ja sam tu drugu HNL igrao prije 3 godine zadnji put. Pratim drugu HNL, imam neke svoje prijatelje ovoga koji igraju tu drugu ligu, eto, konkretno i u Rudešu, Damir Žutić koji je bio kod nas prije u Gorici. Ta druga HNL je uvijek bila i prije i sada sigurno jedna jako zahtjevna liga. Ja sam rekao da je sigurno puno lakše igrati prvu HNL nego drugu HNL. I dalje stojim kod toga i sigurno da tu ima baš jako dobrih klubova, jako puno kvalitete. Bilo bi super kad bi uspjela se i ta druga HNL može isprofilirati u neku ligu 10, maksimalno ligu 12, kao što je sad isprofilirana prva HNL, gdje bi sigurno onda još ta kvaliteta dodatno došla do izražaja, plus eto, velim, sigurno da se i naša kvaliteta prve lige digla radi ovih hibridnih terena. I kad bi se to uspjelo uklopiti u neku cjelinu još sa drugom ligom, ja mislim da bi hrvatski nogomet baš bio na jednom zavidnom nivou i izbacivo sigurno još i više talenata nego što izbacuje sad. Da, ali sad više u stvari nema kluba koji su slučajno tamo, znači to je sve već ono profesionalna razina, ajmo reći, ono, ni ne kasne plaće baš toliko više i to stvarno igrači se osjećaju sigurno u toj drugoj HNL. A ova, šta kažeš na Ligu 10, jel smatraš da bi bilo dobro možda u prvoj HNL da se to proširi ili da ostane ovako? Ma ne, sigurno da ostane, sigurno da je Liga ovako kakva je, radi toga što to nije toliko, ajmo reći, na široko, na nekih 16 klubova ili ne daj Bože još i više, evo, vidimo po svim tim ligama, evo sad eto, trenutno u Srbiji, mislim da oni imaju 20 i nešto klubova, to je evo, baš priča misa. I su igračem iz ekipe, Mudrinskim, veli to, ne znam šta mu, ko pije, ko plaća u toj ligi, tako da sigurno da bi to razvodnilo svu kvalitetu i kao što se rekao malo prije, za hrvatski nogomet sigurno bi bilo odlično i da je ta druga liga možda, ako ne Liga 10, onda Liga 12, gdje bi sigurno još puno kvalitetniji nogomet bio nego što je trenutno. A kakav je intenzitet kad igraš tipa srijedu i subotu, kako se pripremiti onda na te utakmice? Pa dobro, nije jednostavno, zahtjevno je, to je utakmica svaka 3 do 4 dana, ovisi kako se potrefi, da li srijeda nedjelja ili srijeda subota, tu nema puno neke velike pripreme, odradiš utakmicu, rekuperiraš se i već s nekim laganim intenzitetom i laganom pripremom se pripremaš za sljedeću. Najbitniji je taj odmor, najbitnija je ta rekuperacija nakon utakmice prije ove, znači iduće. Sigurno da je meni bilo puno lakše se rekuperirati sa 22 godine nego sa 32, tako da ovoga, ali opet i dalje dovoljno vremena, 3 dana do iduće, tako da velim, nije jednostavno, pogotovo ako se dogodi ovako što se dogodilo sad sa ovom situacijom radi korone, di nije da ti odigraš, na primjer, jedan tjedan subota, pa nema toga mjesec dana, pa onda igraš tjedan za tjedan. Sad se baš dogodilo da praktički svakih tjedan do dva igraš to među kolo i to je sad onako ono, dosta intenzivnije nego prije, ali već smo se navikli. To je zapravo onako i neki ritam koji je i u europskom nogometu na toj visokoj razini, u HNL-u to nije bio slučaj, ali evo, ništa nije slučajno, možda je to dobro i za nas i za naše klubove, da što prije pohvatamo, ajmo reći, taj intenzitet, pa da budemo još i konkurentni u europskim natjecanjima.